Krišna je središnja božanska osoba koji svoju unutrašnju energiju zadovoljstva odvaja od sebe kao personu u formi duhovne žene, možemo tako reći. Radharani. Zapravo ta duhovna energija zadovoljstva je ta energija nesebičnosti i služenja koja omogućuje da dobijemo zapravo Božju milost. I Radharani je utjelovljenje tog načela. Intenzitet njene nesebičnosti je takav da ona dobija mogućnost kušanja većeg zadovoljstva nego Krišna koji je Bog i kojeg svi obožavaju i služe i kojem su svi na raspolaganju da ih može uživati na različite načine. Dakle, ta energija predanosti otjelovljena u Šrimati Radharani je misterija za samog Boga. I da bi Bog shvatio što je to što njegov sluga doživljava služeći njega, pojavljuje se kao prekrivena inkarnacija Čana Avatar Čaitanja Mahaprabhu u raspoloženju sluge, da bi iskušao tu emociju, tu duhovnu ekstazu ili zadovoljstvo koje kuša Bhakta služeći njega. I istovremeno, podučavajući nas kako zapravo praktično djelovati kao Boži sluga. Kroz svoje postupanje i kroz svoj odnos sa baktama, kao što vidimo ovaj primjer kralja Prataparudre, koji ima vrlo visoku poziciju. Pozicija koja mu omogućuje da zahtijeva. Mi svi jako često i rado zahtijevamo nešto, za ne? Daj mi ovo, donesi mi ovo, treba biti ovako, treba biti onako. Čak i kad nismo uopće u poziciji. Čak nesvjesni da nismo u poziciji. I to je problem ovog doba. Šila Prabhupad, vjerodostojni predstavnik Čaitanja Mahaprabhu, on nas podučava da je najveći problem ovog doba zapravo ponos, odnosno arogancija, u kojoj čak i prosjak postaje ponosan na svoje tri pajse s kojima ne može kupiti ništa. I misli, ja sam vrlo važna osoba, imam tri pajse. I to je zapravo problem uvjetovanosti mentalitetom uživatelja i kontrolora. Da, mi mislimo da smo vrlo važni i vrlo posebni. Mi to jesmo, ali ne u toj ulozi. Mi smo vrlo važni, vrlo posebni kao dijelići čestice Boga. Užasno, ekstremno važni i posebni. Toliko posebni da Bog sa svakim od nas ima vrlo osoban i individualan odnos. Nije ono, grupa velika, evo sad ste vi svi tu moji. Nego vrlo specifičan, vrlo intiman, specifičan odnos. Toliko smo mu važni. Ali, kad prihvatimo ulogu njegovog sluge, kad djelujemo kao uživatelj i kontrolor, onda mi mislimo da smo važni u toj ulozi, ali njemu uopće nismo važni. I kroz primjer odnosa s kraljem Prataparudrom, Čaitanja Mahaprabhu nas zapravo podučava. Znači, kralj je u poziciji da zahtijeva i traži, i pokušao je na taj način, čak i prilično ponizno za kralja, i nije mogao dobiti društvo Čaitanja Mahaprabhu. Međutim, kada je učinio tu gestu poniznog služenja, vrata milosti su se otvorila.